pomladak pulskog nogometnog prvoligaša NK Istri 1961 kategorija U11, a to su dječaci do 11 godina, postigao je najveći uspjeh u povijesti kluba. Nedavno su na neslužbenom prvenstvu Hrvatske na turniru u Zagrebu osvojili prvo mjesto, pobjedivši među ostalim i klubove kao što su Osijek, Rijeka i Hajduk. Tim velikim uspjehom bio je iznenađen i njihov trener. Mogu reći da smo pozitivno iznenadili, s obzirom da se radi o tom turniru u Zagrebu, koje je neslužbeno prvenstvo Hrvatske, gdje su bili prisutni svi prvoligaški igrači i sve najbolje prvoligaški klubovi i sve najbolje ekipe u Hrvatskoj. Mi smo se tamo pokazali jako dobro, dečki su odradili jako dobar turnir, igrali su jako dobro i mogu reći da su i tokom cijele sezone prvenstvene utakmice odigrali odlično u našoj županijskoj nogometnoj ligi Istre. Isto tako smo na ovom završnom turniru u Poreču isto tako bili jako dobri i osvojili smo prvo mjesto, tako da smo cjelokupnu sezonu završili odlično. Najboljim igračem turnira u Zagrebu proglašen je Rio Joka, koji je postigao i pobjedonosni gol za Istru u finalu protiv Hajduka. Pobijedili smo jake klubove i sretni smo. Si golova dao? Pa ne znam, oko 4 tako, 5. Koja je ovakva utakmica ti bila najteža? Protiv Hajduka, u finalu. Kako je bilo, malo nam opiši? Pa bilo je teško jer smo već bili umorni, pa zadnjih 5 minuta nismo mogli trčati, ali smo uspjeli. Rio je i na nedavno održanom međunarodnom turniru Dream Cup u Poreču, gdje je Istra 1961 u kategoriji U11 također pobjedila, bio najbolji strijelac s 13 postignutih golova. Na turniru u Zagrebu najbolji strijelac bio Josip Kaj Hraste. Zabio sam 5 golova. Da. Koji je ovako bio najdraži? A protiv Rijeke kad sam ga zabio iz finiša. Koliko ovako po utakmici daješ golova? Pa ne znam. Nekad više od 3, nekad manje od 3. A kako ti u Istri na treninzima? Lijepo mi je. Zabavimo se i zabavno nam je svemu. Svoje dojmove prenio nam je i kapetan ekipe Andy Veljačić. Bilo je zabavno i super. Kako su bile utakmice? Dobre, kvalitetne i... Možemo, dečki! Koja vam je bila ovako najteža, najzahtjevnija? U Zagrebu je protiv Rijeke, a ovdje sad u Poreču protiv Varaždina. Bilo je jako teško, bili su kvalitetne momčadi i to je to. Kako si ti zadovoljan svojom igrom u ekipi? Pa, prilično dosta, dosta. Koliko ste se pripremali za te turnire? Možda mjesec, dva, ne znam. U kojem mjestu igraš u klubu? Stoper. Da. Kako je igra stopera? Odlično. Kako je trener, je li strog? Ne. Mislim, treba biti trener strog jer puno želi od nas i da budemo što bolji igrači. A trener Krajinc ističe da je njihov uspjeh rezultat velikog rada, treninga i odricanja, te da ovu generaciju istrinog pomlatka kao momčad krasi veliki motiv za dokazivanjem, želja za pobjedom i što većim postignućem, kao i osjećaj zajedništva. Na tome se dosta radilo, da moraju biti jedan za drugog maksimalno na terenu i van terena, i tu smo napravili jedan veliki iskorak i tokom cijele godine i rezultat svega toga dođu i tako i pobjede i svega. Krajem kolovoza ovu kategoriju iznimno talentiranih istrinih dječaka kao pobjednike turnira u Zagrebu čeka nastup na velikom međunarodnom turniru u Brčkom u Bosni i Hercegovini, gdje se očekuju najbolje momčadi s prostora bivše države i nekih zapadnih zemalja. I očekujem tamo isto da napravimo promociju kluba i našeg grada i naše cijele regije, da dečki se prvo svega dobro ponašaju, a nakon toga i da daju sve od sebe na terenu i da pokušaju napraviti što bolji rezultat, da zajedno se veselimo tom turniru koji nismo nikad bili, nijedna generacija nikad na takvom nekom velikom takmičenju, jer to prevazilazi granice Hrvatske. Prema tome, jasno je da se radi o jednom od najvećih turnira na kojem je sudjelovala bilo koja generacija NK Istre. Ovim malim nogometnim talentima Istre 1961 želimo puno uspjeha i na ovom velikom turniru za kojeg se počinju pripremati nakon ljetne stanke 19. srpnja, a uz njihov razvoj i napredak čini se kako pulski nogometni prvoligaš ima perspektivniju i svjetliju budućnost od njegove sadašnje pozicije u hrvatskom nogometu.